Đalović spušteno za Štroka i Štrok je potegao silovito, lijepo, ljevicom, vrlo precizno. 32. minuta, Hrvoje Štrok. 1-0 Riječana, krasna akcija. Kao iz nogometnih udžbenika, jedna svijeća na prsa Đalovića koji izvrsno reagira, a još je ljepše potegao Hrvoje Štrok, pokazao jednu midnoću u situaciji u kojoj je nije bilo lako iskontrolirati loptu. Evo pogledajmo to još jedanput iz ovog kuta. Kaja Rogulj na leđima Đalovića koji vidi slobodnog Štroka i to je 1-0 Riječana. Štrokov treći pogodak ove sezone. Sve je čisto ovdje, nema nikakvog dodira tog sastava od jedan pogodak. I okliznuo se sada Kokalović, Rodić ide prema drugom Rodiću i Pristovnik mora pokazati na bijelu točku. 11 terac i žuti karton za Silvija Rodića, koliko god se trudio tamo ispričati i upozoriti Pristovnika da nije to za najstrožu kaznu, ipak čini se da je dodira sa Ivanom Rodićem bilo i ceh ovog lošeg terena i skliskog terena plaća sada momčad Slaven Belupa. Rodić je gurnuo loptu ispred sebe, u skoku je bio u tom trenutku, a da vidimo Silvio Rodić. Ipak čini mi se mali, lagani dodir samo po nozi, što je bilo dovoljno da Ivan Rodić padne i evo Đalović u prilike za povećanje riječkog vodstva. Rodić je uspio ovo obraniti i zadržati svoju momčad u priključku. Promjena strana, Vojnović Delić, da vidimo hoće li to koristiti Slavenu. Hoće, lijepi ulazak Marasa, Maras na povratu je lopti Delić i to je to. 1-1, to je ona situacija koju sam spomenuo prije nekoliko trenutaka kada se na ovoj lijevoj strani Riječana može puno toga napraviti i kao da su me čuli Slavenovi igrači. 58. minuta, 1-1, Mateas Delić, drugi njegov pogodak ove sezone, prvi igrač u Slavenovoj momčadi koji je uspio zabiti dva pogotka u ovoj sezoni. Razočaran naravno Nenad Gračan, imao je priliku iz 11 terca otići na 2-0, obranio je to Rodić, dao priliku svojoj momčadi da se vrati utakmicu i nakon ove krasne kombinacije Maras Vojnović, Delićeva povratna lopta za 1-1. Korner za Čavala i ovo je bilo sjajno, ovo je bilo vrlo lijepo, hvata se za glavu tamo. Je li to bio Stepčić ili Križman? Oto čak i Krajlak, evo ga, na drugoj vratnici, Krajlak 2-1 za Rijeku. Neopreznost Slavenove obrane nakon kornera i skoka. Rijeka je svoj pritisak ili mini pritisak u ove dvije minute uspjela pretvoriti u novi pogodak. Osamdeseta minuta. Prigovaraju tamo nešto Slavenovi igrači sada Pristovniku. Odigrana peta ovdje nakon Štrokovog ubacivanja iz kuta. Đalović vrlo spretno za Krajlaka. Rodić je tražio zaleđe, ali se suci nisu oglasili i Rijeka je došla na 3D. 2-1 pobjeda Rijeke, Štrok 32. Delić je vratio Slavenu igru u 58. ali je 10 minuta prije kraja Krajlak zabio pogodak odluke i Rijeku odveo na vrh ljestvice Hrvatske nogometne lige. Za nekog sjeće grada idemo zajedno, Rijeka i Armada.